braćo i sestre, ovom svečanom procesijom pronosimo presveti oltarski sakramenat oko naše crkve da mu iskažemo javno štovanje. U tom sakramentu među nama je trajno prisutan Spasitelj Isus Krist. Ovom pobožnošću mi javno ispovjedamo vjeru u prisutnost tijela Kristova pod prilikama kruha. Klanjamo mu se i zahvaljujemo za dar njegove prisutnosti među nama. Priključimo se stoga svi ovoj poklonstvenoj molitvi. Sada ćemo čuti riječi Svetog Evanđelja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu, ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Ko bude je od ovoga kruha živjeće uvijeke. Kruh koji ću ja djati, tijelo je moje za život svijeta. Židovi se na to među sobom prepirahu, kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo. Reče im stoga Isus, zaista, zaista kažem vam, ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemati života u sebi. Je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Duša mi gine čezne za dvorima Gospodnje. Oni koji prebivaju u domu Tvome, slavite mi čestanka. Slava tebi, kojima je pomoć u tebi. Thank you.
jednoga dana, kad ću ga mnoga piti u kraljestvu Božje, odbivaš i hvaleš svoje ostavim svoje. Čudesima svojim spomenu ostavim ljudi se svoje. Moj moga, da gotovo daje svoj misli, vjeđu me smrti, vjeđu me životu. Mi ćemo reći, Gospodine, usliši nas i svakog dažnja. Isuse, ti si ustanovio Euharistiju, sebi na spomen, daj da u njoj svaki put doživimo susret s tobom, molimo te. Gospodine, sviši nas. Na rikost.